Ali živi pečati, nisu to... Pečati znači da smo i mi pravi, nego pečati njihovi. Tako, žalostno je da branitelji moraju po lopatu ići 1300 km od svoje kuće. Izvolite. Dobar dan. Uredništvo braniteljskog portala danas je u društvu tajnika udruge Zaboravljeni branitelji podružnice Široki Brijeg, gospodin Enes Markić. On će nam danas ispričati jednu životnu priču vezanu za zapošljavanje branitelja, branitelja sa odgovarajućom školskom spremom, elektroenergetske struke, o njegovim putovanjima kroz ovo vrijeme, kroz ovaj život. A njegova priča nije samo priča Enesa Markića, to je priča na stotine branitelja, časnih, poštenih ljudi koji su dali sve svoje najbolje, najljepše godine života da bi nam svima bilo bolje. Da ne bi duljili, mi ćemo se sada obratiti Enesu Markiću da nam on ukratko kaže podatke o sebi, što je završio, koju školu, kada je završio, gdje je predavao sve aplikacije za natječaj i kakva je dobijao odgovore. Gospodine Markić, možete nam se predstaviti i reći ukratko vašu životnu priču. Da, ja sam, dobar dan, prije svega, Enes Markić, rođen u Čarovinu, općina Široki Brijeg, sam mjesto prebivališta po Černim BB. Moj životopis je sljedeći, znači 25.4.75. sam rođen u Širokome Brijegu, završio sam srednju strukovnu školu na Širokome Brijegu 92. 93. godine za tehničara elektroenergetike, četvrti stupanj stručne spreme. Da bi, znači, moj životni tijek dalje bio sljedeći. Školu sam završio 92. kao što sam i rekao, a 10.4.92. godine već se aktivno javljam u obranu Bosne i Hercegovine. Bio sam pripadnik oružanih snaga od 10.4.92. godine do 23.12.95. godine. Iz priloženih papira dokumentacije vidit ćete da je to pravodobno istinito, a ne, nije kupljena moja škola u kojoj se sada zove Nikad nije kasno. Što se tiče daljega moga životnog vijeka, znači posle rata 96. godine zapošljavam se u građevinskom poduzeću Kožul, gdje sam bio do 2007. godine. 2007. godine zapošljavam se u salonu namještaja nekadašnjeg Muklana, sada je se zvala Nova forma, tu sam radio i proveo 2,5 godine do 2009. znači do sredine 2009. godine. Ponovno se vraćam u građevinsko poduzeće Kožul i da bi 2017. godine u trećem mjesecu dobili zeleno svjetlo, obećanu zemlju Njemačku. Ja i još mojih 5 kolega otišli smo, znači, na privremeni rad 1300 km trbuhom za kruhom. Otišli smo u Njemačku gdje sam proveo sad zadnjih ovih 3 mjeseca i evo ponovno sam među svojom ekipom, među svojim kolegama. Na čelu sam, znači, udruge, tajnik sam udruge Zaboravljenih branitelja Širokoga Brijega, podružnice, gdje su me ekipa moja čak predlagali da budem po polasku mome u Njemačku, da budem čak i za predsjednika podružnice Širokoga Brijega, ali pošto je tu dotični gospodin Vlado Marušić i ja u komunikaciji smo uvijek bili maksimalno odrecisti, pa nisam htio to prihvatiti, pošto sam znao da ću ići za Njemačku, pa sam uzeo mjesto tajnika, a na čelu predsjednika tadašnji, sadašnji je Vinko Banožić, pa eto, sad bih prepustio riječ dalje Vladi, nek on poželi svoje i pita što me želi pitati. Hvala, Enes. Dakle, vi ste završili 4. stupnje elektroenergetske struke 92. 3. godine školske u Širokom Brijegu i nakon završetka rata gdje ste bili aktivni sudionik od početka do kraja 10.4. 92. do 23.95. vi ste normalno vratili se u normalan život i počeli ste aplicirati, znači, na radna mjesta i poslove i zadatke
u javnom poduzeću Elektroprivreda HZHB, jer to je firma koja prima takve kandidate. Možete nam sad reći nešto o tom koliko ste puta aplicirali i kakve ste dobijali? Može, kako da ne. Znači, onaj, što se tiče javnih natječaja u javnom poduzeću Hrvatske zajednice Herceg Bosne Elektroprivrede sa sjedištem u Mostaru, ulica Mile Budaka, znači predavao sam od 96. do danas, znači do 2016. zadnje moje predavanje je bilo, evo kako i vidite iz priloženih ovdje dokumentacije papira, preko 10 puta, slobodno to možete znači snimiti, pogledati tako da javnost vidi da se ne radi o nekoj tamo krivotvoreni mojih dokumenata i prijava. Da bih na svaki znači njihov javni natječaj ne bi znači zadovoljio njihove uvjete, njihove kriterije, pošto se tamo u tim javnim poduzećima primaju podobni, a ne oni koji su završili školu kao što sam ja završio i dosta mojih kolega koji smo na birovu. Evo tu ću vam pokazati znači papire sa birova, jer sam, žalosno je reći, izvolite slobodno snimite, da sam se razdužio 25.1.96. godine iz braniteljski, znači iz Hrvatskog vijeća obrane, prijavio se na biro, da bi i dan danas znači bio na birovu zadnjih znači toliko godina. Ako nisam mogao dobiti u struci svoga posla, morao sam otići u Njemačku trbuhom za kruhom za borbu za život i opstanak sebe i svoje obitelji. To je toliko. Hvala, Ernest. Znači, opće poznata činjenica da se takve stvari događaju ne samo vama, već većini branitelja i poštenih čestih ljudi. Ja bih vas upitao ukratko, imate li vi ideju, odnosno koncept kako bi trebalo raditi i kako bi se trebalo zapošljavati pravi istinski branitelji u Hercegovini, odnosno u Bosni i Hercegovini? Da, ja ću vam sad na to odgovoriti. Moje činjenično stanje kako bi se trebali zapošljavati. Trebali se znači zapošljavati prvo znači po priloženim papirima da su uredno i adekvatno završili školu, a ne kupili po ovim privatnim školama kao što je kupuju i kao što se zapošljavaju. Znači idemo to, prvi proces je znači završiti školu, kao što ja imam evo ispriloženo ovdje svoju znači diplomu, ona nije kupljena, ponovno ponavljam, u privatnim školama slobodno snimuće i to, ona je davno završena, davno je bila 92. godine, pa sada završio znači to je u školu sa vrlo dobrim uspjehom na Širokom Brijegu. U tadašnjoj znači tada je se zvala srednjoškolski centar, ja mislim evo ovdje i piše, zaboravio sam, davno je bilo, nebitno, onaj, srednja strukovna škola na Širokom Brijegu za tehničara elektroenergetike. I tada sam znači otišao, život me odnio kroz braniteljstvo Domovinskog rata, a posle toga znači predavao sam, kao što sam i rekao, preko 10 puta, ali nisam nikada znači dobio pozitivno onaj odgovor iz javnog poduzeća Elektroprivrede. Da bi, kažem, trbuhom za kruhom morao se prihvatiti posla koji mi je se nudio, a to je bila bauštela znači u poduzeću privatnome Kožu. Eto, moje apeliranje bi trebalo biti sljedeće, znači da se zapošljavaju svi oni koji su završili znači školu, a ne koji su je kupili i nekim drugim putem, znači sredili su te diplome pa su došli do nekih veza, znamo svi kako se dolazi do javnih poduzeća, kako se zapošljava, tako da moja škola nije kupljena, nažalost završena je, ali nema nikakve vajde i učinka, zadnjih znači 20 i nešto godina sam na birovu proveo da bi na kraju znači otišao obećanu zemlju Njemačku. Hvala Ernest, radi napomene, dužan sam vam ja napomenuti, s obzirom da smo mi u tijeku velikih pregovora vezano za zapošljavanje branitelja, kako zakone o pravima branitelja Županije Zapadne Hercegovačke i zakone na nivou federacije propisuju da se branitelji moraju i trebaju zapošljavati pod jednakim uvjetima. Dakle, dvije osobe apliciraju na određeno radno mjesto u poduzećima, javnim poduzećima, ukoliko je jedan od njih branitelj, on se pod jednakim uvjetima zapošljava. I u tom smislu, pokrenuta inicijativa strane zaboravljenih branitelja prema Ministarstvu branitelja Županije Zapadno-Hercegovačke i Federalnom ministarstvu branitelja da se strogo vodi računa da se dostavi obavezno spisak javnih poduzeća, koliko su branitelja primili i pod kakvim uvjetima. I u tom smislu, gospodin Begić je nama udovoljio i on je
odaslao sve dopise, znači ispred ministarstva branitelja Županije Zapadne Hercegovine i javnim poduzećima da mu dostave podatke koliko je branitelja pod jednakim uvjetima zaposleno i mi u tom smislu očekujemo odgovore od našeg ministarstva, a i od ministarstva branitelja federacije koje je sada pokrenulo jednu inicijativu za dva zakona, zakona o razvojačenim braniteljima i zakona o povoljnijem umirovljenju gdje svi navode kako se branitelji moraju zapošljavati pod jednakim uvjetima. Tako, znači, vaš slučaj i slučaj mnogih drugih branitelja, udruga za borbu branitelja nikad neće odustati od toga da se oni zapošljavaju pod jednakim uvjetima, što do sad činjenično stanje pokazuje nije bilo učinka, da. Ja bi samo na to nadao, gospodine Vlado, znači, evo ja sam vam živi, znači, dokaz i primjer da to nije tako i da se ne zapošljava, znači, u javna poduzeća, kao što ste sad vi rekli, da Bog da je tako, znači, ja bi bio već zapošten u javnom poduzeću preko 20 godina, ali evo, kao što vidite iz priloženih dokumenata, da sam još uvijek na birovu, Zavodu za zapošljavanje, kojim se vodim, znači, u Širokom Brijegu i da sam zadnja 3 mjeseca proveo, gdje sam proveo i hvala Bogu, ponovno se, znači, vraćam tamo, ali bih apelirao ovom prilikom, znači, za sve mlade tamo, ipak pa nije tamo obećana zemlja, jer je i tamo kruh sa 7 kora. Tako bih apelirao, ako ipak možete i ko može, najbolje je biti svoj među svojima i raditi u svojoj domovini sa svojim ljudima, sa svojom obitelji i steći ovdje prava svoja, a ne uzeti koper sa raspalim gaćama i sa raspalim tenama i otići 1500 km daleko od svoje kuće, od svojih roditelja, svoje obitelji. Hvala, jedna ste. Da. To bi bila, dakle, i svojevrsna poruka za kraj svim braniteljima, svoj omladni, znači da svi zajedno, branitelji, studenti, đaci, umirovljenici, nezaposleni radnici, nezaposlene majke, da svi zajednički djelujemo u smislu ostanka i opstanka ovdje. To možemo učiniti samo na jedan način. Ukoliko svi sa svoje strane pritisnemo vladajuće beskrupulozne političke elite koji vladaju 20 godina na ovim terenima, koje nemaju milosti i senzibiliteta, suosjećaja za patnje ovog naroda, da svi zajedno i pritisnemo u tolikoj mjeri da se ovdje otvaraju radna mjesta, da se aplicira prema EU fondovima, da se vodi računa o braniteljskoj populaciji, o nezaposlenima, jer ovdje ubjeđenja je udruga za borbu branitelja, to je već bezbroj puta pokazala, da ovdje ima mjesta za život na zemlji koje je Bog posebno odredio za život na zemlji, to je Hercegovina, i to Zapadna Hercegovina, zato što je u njoj u najvećoj mogućoj globalnoj mjeri sačuvana vjera u Boga. I u tom smislu pozivamo sve da se ne predaju, da čine sve da se ovdje opstanu, a imamo perspektivu kroz razne načine da se ovdje ostaje. Ali najlakše je dignuti sidro i napustiti ovo ovdje, ali nije rješenje. Što se tiče našega člana branitelja i tajnika, jednostavno, on je stjecajem okolo silom prilika otišao tamo, ali uvijek je s nami duhom i tijelom i dušom i uvijek je spreman doći nama, dati nam podršku i na prosjedima i na blokadama i u svim drugim aktivnostima, ali imajući u vidu njegovu situaciju, tu i dugogodišnju, mi mu to toleriramo, njegov odlazak, ali vjerujemo kako će se ovo nama vratiti uskoro, jer računamo kako će se ovdje konačno mijenjati stvari na život nabolje. I hvala vam lijepo. Ja se isto nadam ovom prilikom, znači, zahvalio bi se portalu koji na trenutno sad snima i zahvalio bi se gospodinu Vladi Marušiću koji mi je obezbijedio ovo da, znači, javno i u medije dadnem svoj životopis, svoje, znači, dokumentaciju koja nije krivotvorena, nego je, znači, punopravna, istinita sa pečatima i štembiljima. A opet na kraju apeliram svima mladima, lipi moji mladi gospodo, mlađi od mene, nemojte ići u tuđe zemlje, ostanite ovdje ako ikako možete, jer među svojima ste svoj naspome, a svakdje u tuđoj zemlji ste Ausländeri. Toliko za sada, hvala puno svima, doviđenja i vidimo se nekom boljom prilikom, Bog i Hrvati.